Dobitnici nagrade u kategoriji novo lice godine su treneri života na vagi. Maja Jedin, evo prije svega čestitke. Kakav je osjećaj? Ajme, srce mi lupa stvarno sad. Prekrasan osjećaj. Jedine. Pa lijepo je dobiti ovako priznanje. Stvarno je poseban osjećaj, pogotovo kad si u krugu tako eminentnih ljudi i imati privilegiju biti ovdje i dobiti ovu nagradu i stajati na pozornici HNK je stvarno predivan osjećaj. Vama je nije bilo lako raditi u ovoj emisiji, bilo je tu svakakvih emocija, morali ste biti i psiholozi i treneri i sve odjedno, jel? Tako je. Nekad smo možda najmanje treneri, ali to je dio ove priče, to je dio naših života i to je jedna prekrasna priča koja je teška, ali je na kraju sve jako lijepo i svi su sretni, zadovoljni, ponosni. Ko je možda da neki od vas dvoje, koga biste izvolili kao najveći uspjeh u ovoj sezoni posljednjoj od svih natjecatelja do sad? Pa teško izdvojiti samo jedno ime, ti su ljudi stvarno prošli kalvariju. Mislim da gledatelji koji su mogli vidjeti u onim kratkim emisijama što se događalo u 100 dana Panonije, kako smo je mi zvali, je stvarno nezahvalno je bilo kome dati nekakvo posebno priznanje. Naravno da pobjednik uvijek taj koji dobije nekakva svjetla pozornice, ali vjerujte, puno drugih skrivenih priča bilo iza kamere. Jel pratite i šta rade sad nakon emisije, ili možda neko od njih pokleknuo, nije, jel im dajete savjete i nakon emisije? Pa mi smo uvijek tu za sve njih i oni znaju da nam se uvijek mogu obratiti. Neki malo više paze, neki manje. Naučili smo ih svašta, oni su ti koji će to iskoristiti ili ne. Treniraju i dalje, koliko bar mi vidimo ovo na društvenim mrežama, to je isto i takako bitno. Ja. Pa mislim da je ovogodišnji kandidati su zaista motivirani, predani su da shvaćaju da zapravo to je jedan dugoročan proces, da samo tih nekoliko mjeseci koje smo proveli skupa je samo jedan korak u novi život i prilika da imaju kvalitetnije sutra. Uskoro kreće nova sezona, onda pretpostavljam jel, da ćemo opet gledati život na vagi na RDL-u. Vidjet ćemo! O tome ćete saznati kad i mi, vjerujte mi. Da. Nadam se, želim vam svakako puno uspjeha u daljem radu i naravno da ostanete i dalje tako dobri treneri kao što ste do sad bili. Hvala puno. Hvala vam, hvala lijepo. Pozdrav svim gledateljima. Pozdrav. Pozdrav.